Prije svega želim reći da me sram što stojim u prostoriji sa čovjekom koji je danas izjavio da bi pomilovao ratnog zločinca osuđenog za ubojstvo 43 civila, čije su postrojbe vršile okrutne zločine i ubile djevojčicu od 12 godina i njezine roditelje. Ovdje sam da pokažem da je to jedno s drugim povezano, da je povezano ovo zločinačko, mafijaško breme koje nosimo već 30 godina sa materijalnom i ekonomskom devastacijom koju nećemo moći riješiti na način na koji će većina kandidata večeras pokazivati i tvrditi da se može riješiti, a to su kozmetičke promjene, legalistički okvir i sl. Nije vrijeme niti za sprdnju i smijeh. Ovdje sam da kažem da su radnici Uljanika, Kraša, Diokija, radnici Đure Đakovića, radnici i radnice, nastavnici i nastavnice važni za ovu zemlju i da je potrebno korjenito promijeniti stvari prema demokratskom socijalizmu 21. stoljeća.